U svetištu Svetog Ive u Podmilačju pored Jajca uz prisustvo brojnih vjernika služena je sveta misa u povodu obilježavanja 800. godišnjice Franjevačkog reda i 700 godina djelovanja tog reda u Bosni i Hercegovini. Centralna proslava 800. godišnjice Franjevačkog reda, brojne braće i sestara sljedbenika netipična čovjeka i sveca Franje Asiškoga, koji su od 13. stoljeća prisutni u gotovo čitavom svijetu, a u Bosni i Hercegovini 700 godina, održana je u Podmilačju. Njihova jednostavnost, solidarna poniznost i vjerničko povjerenje zbog kojih stoljećima ljudi doživljavaju kao dio porodice, nazivajući ih ujacima, potvrđena je zajedničkim obilježavanjem ovog značajnog jubileja. Franjevići su uvijek bili uz narod, s narodom i među narodom. I uvijek su pratili narod i dijelili su sudbinu svoga naroda. I danas stavimo njihov boravak u Bosni i Hercegovini. Oduševljena recimo sa mladima koji su toliko prihvaćaju tu franjevačku duhovnost i franjevački način života u svijetu. Uz predstavljanje franjevačkih zajednica u Bosni i Hercegovini te Republici Hrvatskoj zajedno sa narodom s kojim su stoljećima dijelili dobro i zlo, a posebno ljubav prema čovjeku i zemlji u kojoj su ostavili neizbrisiv trag, služena je sveta misa. To znači da smo mi u stvari jedno sa narodom, jedno s Bosnom, jer ko generaciju, 2, 3 živi skupa, osjeća se jedna obitelj. Mi živimo mnogo i mnogo generacija, dakle preko 700 godina smo tu. Proslava redovničkog dana i 7 stoljeća prisustva Franjevaca u Bosni i Hercegovini, tokom kojih su potvrdili svoju ljubav prema čovjeku i zemlji koja im je nesebično uzvraćena, bila je u znaku poruke da tako traje i narednih stoljeća, jer Franjevci su svojim djelovanjem to i zaslužili.